Dobar dan i dobrodošli na kanal. Danas pripremamo Havana tortu po Aidinom receptu, koji uvijek uspijevam. Brza torta bez pečenja. Najjednostavniji recept. Pratite postupak pripreme. Najprije karamelizirati malo šećera, oko 100 grama. Lagano zagrijati šećer da se otopi i da dobije lijepu karamel boju, malo svjetliju. Pazite da ne izgori. Kad se šećer otopi, karamel je spreman. Brzo rasporedite na pek papir i ostavite da se ohladi. Pripremiti 200 grama mljevenih oraha. Nemojte sitniti previše. Volimo da se osjeti orah u torti. Samljeti napolitanke 2 pakovanja. Ovdje je 370 grama. Koristiti napolitanke sa lješnjakom. Pomiješala sam jednu tamniju i jednu svjetliju. Neobavezno. Možete uraditi po želji. Bitno da su sa lješnjakom. Ohlađen karamel također samljeti. To je to što daje poseban okus Havana torti. Lijepo hrskavo i ukusno prilikom degustacije torte. Sve suhe sastojke pomiješati i obavezno staviti u frižider dok se priprema ostalo za tortu. Smjesa bude ljepša i razabranija. To je važan savjet koji sam dobila za pripremu ove torte. Sad pripremiti želatin. 3 kesice, 30 grama, goveđi želatin. Pomiješati sa 100 ml vode i ostavite da se zgusne dok pripremate ostalo. U posudu staviti 1 litar mlijeka i dodati šećera po želji. Ovdje je oko 120 grama. Torta nije previše slatka. Veoma bude lagana. Mlijeko i šećer zagrijati do ključanja. Nije potrebno da vrije. Sad ukloniti sa šporeta i dodati želatin. U vrelo mlijeko dodati želatin i promiješati da se otopi. Mlijeko je potrebno dobro ohladiti. Da bi ubrzala proces, stavim pod vodu. Kalup za tortu obložiti prozirnom folijom ili kesom i nastaviti sa pripremom. U 350 ml mlijeka umutiti 3 šlag pjene. Šlag miješati oko 5 minuta do željene čvrstoće. Stavila sam malo manje mlijeka da bude gušći. Možete koristiti i slatko vrhnje umjesto šlaga.
Kad se želatin ohladio, dodala sam u šlag. Miješam mikserom. Smjesu samo kratko promiješati i sačekati. Ukoliko nije gusta, možete staviti u frižider, što sam i ja uradila, oko pola sata. Tek nakon 30 minuta u frižideru dobila sam divnu gustinu smjese za Havana tortu. Smjesa treba ovako da izgleda. Gusta da se mogu slagati dijelovi torte. Ostalo je još tortu rasporediti u kalup. Stavljamo najprije suhi dio, malo više na dno kalupa. Nakon toga naizmjenično suhi tečni dio do vrha torte. Hvala što pratite moj kanal. Nadam se da će vam se i ovaj recept dopasti i da ćete praviti na ovaj način. Ovu tortu pripremam prvi put i uspjela je. Svi su zadovoljni i oduševljeni našom Havana tortom. Drugi put će, vjerujem, biti još bolja, jer bi svakako koristila malo veći, dublji kalup. Možda bi tu stavila neku šerpu pa je obložila. Torta je veoma bogata filom i ukusnom kremom. Suhi dio nije potrebno rasporediti na rubove kalupa, da se torta lijepo zatvori, da se ne bi listala prilikom rezanja na kraju. To je jedan isto koristan savjet. Ostao mi je višak smjese i fila koji sam rasporedila u dvije manje posudice i zaledila. Za brzi desert. Tortu na kraju posuti suhom smjesom od napolitanki i oraha i staviti u zamrzivač na hlađenje. Ostaviti najmanje 3 sata da se dobro zaledi ili najbolje preko noći. Preko torte stavite najlon da ne primi ostale mirise iz frižidera. Tortu možete ukrasiti sa šlagom ili
šlag kremom. Po uputstvu sa kesice 125 ml mlijeka dodati i mutiti 3 minute na najjačem. Tortu premazati šlag kremom i posuti sa malo oraha. Ostavite 30 minuta u frižider i nakon toga možete ovako hladnu poslužiti. I na kraju naša torta je spremna za posluživanje. Nadam se da će se i vama dopasti ovaj recept i da ćete probati na ovaj način pripremiti. Hvala vam na gledanju i puno pozdrava do idućeg videa. Ne zaboravite ispod napisati komentar kako vam se recept dopada, ostaviti jedan like podrške i pretplatiti se na kanal. Puno pozdrava i sve najbolje vam želim.